Veliki pozdrav, imam za vas jedno pitanje. Ne znam u koliko kriptovaluta ste uložili, ali kladim se ako u ovom trenutku pogledate stanje vaših kriptovaluta, uđete u onaj čart Vjerojatno će svaki izgledati ovako, odaberite koji vam je najdraži, vjerojatno je svaka išla prema dolje i to je nešto čime ćemo se baviti u ovom dosta kratkom videu, a vi ako još niste subscriber, ako još ne pratite ovaj kanal, mislim da je pravo vrijeme da se pretplatite na ovaj kanal, ovo će biti nevjerojatna godina za kriptovalute, imati informacije u pravo vrijeme, imati sve žive informacije iz kripto svijeta, mislim da će vam ovaj kanal biti od koristi, da ćete pronaći ovdje sve ono što vas zanima. Uglavno... Uglavnom, vratimo se sada, uh, jedna jako važna paralela se mora podvući, jedno moje, moje, jedno moje mišljenje, ali samo moje osobno mišljenje, uvijek na kanalu je samo moje osobno mišljenje, nikada savjet, nikada financijski savjet, niti kripto savjet, to već znate. Međutim, c BTC. Bitcoin je lokomotiva koja vuče sve žive sa sobom. I normalno kada bitcoin raste, kada bitcoin ide gore, sve živo ide gore. Normalno. Lokomotiva vuče sve, eksplozija tržišta, euforija se događa, trpa se na sve živo i neživo, svi žele ići gore. Gore, znate što ono? Kaže se demon. Međutim, pustimo sada to sa strane, želim jednu drugu stvar podvući. Gdje ste? u kojim projektima ste i trebate li biti zabrinuti. Da li ste u pravim, kvalitetnim, stabilnim projektima kad se dogodi da Bitcoin povuče par postotaka dole pa padnu svi ostali dolje, pa da ste vi onda mrtvi hladni, jednostavno nije vas briga kad vam se ovakva stvar dogodi u vašem kvalitetnom i stabilnom projektu koji je pao ni kriv ni dužan dolje, samo zato jer je Bitcoin taj koji diktira tržište pa ga je Bitcoin povukao prema dolje, vi ovakve prilike čekate jer onda vi kupite još Dokupite kad cijena padne, u biti vi ste zadovoljni. Ako ste nešto kupili ovdje, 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 po svim cijenama ste u nekom projektu, kad on padne, a vi taj projekt napravili ste dobru istragu, dobar research, svi oni parametri koji su bitni, po kojima vi vjerujete da je taj projekt dobar, su ispunjeni i dugoročno ste u tom projektu, vas onda ne brine ovaj pad, zahvalite Bitcoinu što je malo pao, povukao sve ostale za sobom, jer ste vi imali priliku da kupite taj svoj projekt na popustu. Međutim, ako ste vi ušli u projekt neki drugi, neki MIM, neku šitaru, neki projekt koji ima nekoga majmuna nasretanoga na raketi, ide sutra TD Moon i sigurno će sletjeti, uh, jučer je lansiran uh, red flag gdje god da se okrenete i vi ste ušli ovdje, ušli ovdje, ušli ovdje misleći da ide TD Moon i sada kad tržište krene dolje jer Bitcoin je malo povukao dolje sve, ovaj projekt kad padne, a iza njega ne stoje kvalitetni ljudi, kvalitetna ekipa i tako dalje, nema neki utility. Znate što će se dogoditi? Ova ekipa koja je prodavala ovdje, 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 ovdje dok ste vi kupovali, oni već tamo rade www, novu stranicu, novo prodajno pismo, novo ime, novi neki tamo smart kontrakt, novi projekt i njih ovaj projekt više ne zanima i teško da će se ovaj projekt ikada više vratiti. I zato za sebe uvijek bi bilo dobro da svatko donese odluku Koliku dozu rizika je spreman uzeti kad ulazi u kvalitetne projekte, stabilne projekte, dugoročne projekte, projekte za koje vjeruje da će imati neku svrhu, da imaju dobar projekt, da imaju dobru viziju, dobru ideju, dobre ljude, dobar marketing, sve one žive parametre koje prolazimo kroz kripto istrage i onda kad vam projekti krene dobro, ako se dogodi da baš Bitcoin taj dan, sutra dan, krene prema dolje par postotaka pa se stvori mini depresija, mini kriza i tako dalje, logično i normalno je da će i vaš projekt pasti dolje za 5%, 10%, nemam pojma koliko. To su idealne prilike za dokupiti. Ne za pobjeći i biti depresivan, nego zahvaliti se tate Bitcoinu. Hvala ti što si ga povukao malo prema dolje, jer projekt je dobar, projekt je stabilan, projekt je kvalitetan i za projekta stoje e, super ljudi. Vjerujem u ideju, vjerujem u priču, vjerujem u viziju, vjerujem u put koji idu. Pa nisu oni krivi jer je cijena malo pala. Tata je kriv jer je malo povukao prema dolje. I onda u takvim situacijama ja obično dokupim i spavam mirnim snom. Da sam u rizičnom projektu, da sam u nekome šiba, biba, psići, mačići, kučići, kako se već kaže, i da mi Bitcoin krene dolje i povuče mi moj projekt dolje za 30%, e, tu je već sad ono što se kaže na Balkanu, drži gaće, drži gaće, i zato uvijek se vraćamo na početak, vraćamo se na osnove, vraćamo se na edukaciju, vraćamo se na to koliko je važno investirati u prave kvalitetne i stabilne projekte i s koliko rizika ćete ići u one koji baš nisu kvalitetni, stabilni, gdje je visoki rizik, naravno i visoka i velika nagrada ako sve prođe u redu. Međutim, trenutak kad Bitcoin ide dolje uvijek je pokazatelj da li će biti panike ili ćete biti zahvalni i još malo dokupiti. Ako još niste zapratili instagram kanal kripto teme svakako zapratite evo prije pola sata, još nekoliko objava, bit će mi zadovoljstvo da se družimo i tamo. Pozdrav!